Ukoliko ne budu isplaćeni zaostali poticaji iz prošle godine koji iznose ukupno 15 miliona maraka, 50.000 poljoprivrednika na ulicama će tražiti ostavke vlasti. Također ogorčeni su i zbog ovogodišnjeg programa poticaja od 110 miliona maraka, kojim je, kako kažu, budžet prekoračen za 40 miliona maraka. Ministar je ponovo ubacio famozni 5 miliona za izvoz, gdje će ići njemu i njegovim pajdašima. Ubacio je 3 miliona kupujmo domaće, gdje isto se novac izvlači. Stavio je vrlo sporne tri pozicije. Pozicija 10% za izvoznike, mi jesmo za izvoz, nemamo ništa protiv izvoza, i stavio je u animalnu proizvodnju 10% za ukupno izvozene proizvode animalnog porijekla. Druga pozicija koja je sporna, ponovo u ostalim podrškama je 5 miliona, ponovo za izvoznike. Ministar pravda program koji ide u parlamentarnu proceduru. Evidentno da svi oni koji danas napadaju ovaj program ne misle dobro poljoprivrednim proizvođačima, nego su pod sasvim drugačijim motivima to radili. Ja mislim da svjetla obraza možemo izići prema poljoprivrednim proizvođačima sa ovim programom, i ja kao ministar i vlada i odbori federalnog parlamenta, jer je ovo jedan značajan iskorak u ovoj godini. Stručnjaci upozoravaju da poljoprivreda ne smije trpjeti zbog nerada vlasti. Kašnjenja u isplatama novca ne bi smjelo biti, pogotovo kada su ta sredstva usmjerena u proizvodnju od koje ovise radna mjesta i konkurentnost. Nećan je poljoprivrednik protestovati ako vidi da on ne može ovaj mjesec dobiti, a zna da nema. Ali ako on ne dobija duže vremena, a on ne može držati svoju proizvodnju, onda se zna da su to stanja do kojih ne smije dolaziti. Poljoprivrednici su dali rok. Ukoliko im ne budu isplaćeni dugovi, pridružit će se demonstrantima u Sarajevu.